Ali sve te skuplje cijene, kave od 2 eura, litru benzina od €1,5 i astronomske cijene klozet papira lakše ćemo podnijeti kad nam stignu povišice koje nam je obećao Andrej Plenković. Ne zna se puno detalja o poreznoj reformi, ali počelo se pričati o tome da vlada planira ukinuti prirez. Znate, to je onaj porez na porez koji ljudi koji žive u Zagrebu plaćaju 18%, a oni koji žive u Samoboru, Svetoj Nedjelji ili Bjelovaru 0%. Petar Panjkota. Gradilišta i dizalice u Svetoj su Nedjelji već godinama uobičajena pojava. Pored novih zgrada ovdje se često grade još novije. Ovo su nove stambene zgrade koje posljednjih godina stalno niču u i oko Svete Nedjelje. Iako se nalaze niti 10 km zračne linije od trga Bana Jelačića, za razliku od Zagrepčana koji plaćaju 18% prireza, oni koji se ovdje dosele prirez neće plaćati uopće. Prevedeno, to znači da će svatko tko u Zagrebu radi za neto plaću od 1000 eura, samim preseljenjem u Svetu Nedjelju i spuštanjem stope prireza sa 18 na 0, mjesečno zarađivati 22 eura više. Ova tvrtka za uređenje poslovnih interijera preselila je svoj ured iz Zagreba u Svetu Nedjelju. Iako se prirez na firmu ne odnosi, direktor zna kako život u tom gradu utječe na zaposlenike. Tako da ljudi direktno osjećaju nekakvu prednost toga što žive u Svetoj Nedjelji, da je našla druge izvore financiranja tih javnih servisa, a kako bi samim građanima ona bila dostupna bez njihovog direktnog involviranja. Svojevrsni pionir u upravljanju gradom bez prireza, gradonačelnik Svete Nedjelje u drugom mandatu, kompletno ga je ukinuo s prvim danom 2019. I sekunde nije požalio. Mi smo godišnje nešto manje od 1 milijun eura možda uprihodili od prireza, ovisi naravno od koje godine do koje godine, no recimo sada bez prireza smo u plusu praktički završili otprilike 1.600.000 eura. Znači skoro, recimo, ako izražavamo u kunama, čak evo oko 12 milijuna kuna. To se prvenstveno nadomjestilo zapravo čime ovdje? Znači EU fondovi i povlačenje sredstava iz drugih izvora. No u glavnom gradu koji godišnje od prireza ubere 126 milijuna eura, tu cifru ne mogu samo tako nadomjestiti. Kada ne bi bilo subvencija iz proračuna, karta Zeta bi išla 3 ili 4 puta gore kako bi bili na nuli, kako ne bi otišli u stečaj. Tako da samo budemo svjesni šta znači sve subvencije iz gradskog proračuna ili recimo vrtići. Pa vrtići bi bili više od 2000 kuna mjesečno. Što se ostatka države tiče, Osijek ima stopu prireza od 13%, samo 6 eura više na zagrebačku plaću od 1000 eura. Slavonski Brod ima 6% prireza i 14 eura ekstra prema Zagrebu. Rijeka je, kao i Osijek, na 13% i 6 eura plusa prema glavnom gradu. Šibenik ima 10% i 10 eura više od Zagreba. Split ima drugi najveći prirez, 15% i samo 4 eura više od Zagreba, a od južnih gradova Vis ima najniži prirez, samo 3%, odnosno 16 eura više na zagrebačku plaću od 1000 eura. Najviše se buni očekivano Split, koji od prireza ima 12 milijuna eura godišnje. To je otprilike onoliko koliko mi godišnje ulažemo u sve infrastrukturne projekte, gradnje cesta, gradnje vrtića i svega ostalog da bi mogli zaista razvijati naš grad. Premijer, kako se čini, i onako misli da je za svaki suficit u svakom lokalnom proračunu zaslužna upravo njegova vlada. Koliko smo novaca mi omogućili da budu prihodi jedinica lokalne zajednice u odnosu na prije. Oni su svi postali akteri. Znači, postali su akteri zahvaljujući odlukama naše vlade, ne neke druge vlade. A kao zamjena prirezu spominju se neke druge mogućnosti za lokalne zajednice, ali kako kažu stručnjaci, ni po čemu revolucionarne. Što ako lokalnoj samoupravi će dati se mogućnost da ona uvodi lokalni porez na dohodak? Nije prirez, ali porez. Što smo dobili? To je jedna besmislica u reformi ili pristupanju ovom problemu. Nije čudo da ususret super izborne godine vlada najavljuje super rasterećenje plaća. A ako im ukidanje prireza doista prođe, time će više nego ikoga drugog pogoditi velike gradove, a u 3 od 4 takva, da se ne zaboravi, HDZ nije na vlasti.